Lijepi pozdrav svima. U prošloj lekciji upoznali smo se s potencijama općenito, a u ovoj lekciji upoznat ćemo se s potencijama broja 10 i to onima koje imaju pozitivni eksponent. U idućoj lekciji upoznat ćemo se s potencijama broja 10 koje imaju negativan eksponent. Pa prvo da pojasnimo zašto su posebno važne potencije broja 10. Pa potencije broja 10, kao što ćemo vidjeti u sljedećim primjerima, zgodne su za zapisivanje jako velikih i jako malih brojeva. Pa na primjer, masa Zemlje je otprilike jednaka ovoliko kilograma koliko vidite u ovom prvom retku, znači 5 pa 9, 7 pa sad imamo hrpetinu nula iza, da ne bismo išli brojati te nule. Da bismo vidjeli koliko je velik taj broj, taj se broj zapisuje na drugačiji način, evo kao što vidite ovdje u drugom retku, znači 5,97 puta 10 na 24. Dakle, ovdje se pojavljuje potencija broja 10 koja nam olakšava zapis gornjeg broja. U ovoj lekciji ćemo naučiti kako iz ovog gornjeg zapisa dobiti ovaj donji i kako iz donjeg dobiti gornji. Znači, što nam znače ovakve potencije broja 10 koje se množe s nekim decimalnim ili cijelim brojem. Dakle, masa Zemlje je jako veliki broj, a ovaj drugi primjer dolje je masa protona. Vjerojatno ste čuli za protone, znači sve je oko nas građeno od atoma, atomi su toliko sitni da ih ne vidimo golim okom, a atom se sastoji od elektrona, protona i neutrona. Oni su dakle još sitniji, pa ni njih ne vidimo golim okom. I jedan tako sitan proton ima ovoliku masu, 0 cijelih, pa sad tu puno nula, nije mi stalo u ovaj jedan red, pa sam nastavila dolje, znači ovo dolje je nastavak ovog broja, koji tamo negdje na nekoj dalekoj decimali ima 1,67. Znači ovoliko kilograma je masa protona. E sad, da se to ne bi zapisivalo na taj dugačak način, kao što vidite meni nije ni stalo u jedan red, onda se to kraće zapisuje ovako kako piše u donjem retku. Znači 1,67 puta 10 na minus 27. Dakle, ovdje opet imamo potencije broja 10 koje se koriste u ovom primjeru za zapisivanje jako malih brojeva. Pa idemo onda malo proučiti potencije broja 10 da vidimo o čemu se tu uopće radi. Pa evo, krenimo od ovih manjih eksponenata prema većima. Dakle, kao prvo 10 na prvu, u prošloj lekciji smo naučili bilo koji broj na prvu je isti taj broj. Znači jednostavno zapišem 10 samo jedanput i to je to. 10 na drugu računamo tako da broj 10 napišemo dva puta, znači ovaj eksponent mi kaže koliko puta se pojavljuje ovaj donji broj 10 i množimo ih, jel tako? Znači 10 puta 10 je 100. Znači 10 na drugu je 100. To je ujedno i 10 na kvadrat, što smo učili već prije. 10 na treću znači da imamo 3 desetke, znači 10 puta 10 puta 10. Kako se množi kad množimo brojeve 10? Prvo pomnožimo jedinice, 1 puta 1 puta 1 je 1 i prepišemo sve ove nule. Znači ukupno imamo 3 nule. Znači 10 na treću je 1000. 10 na četvrtu, ove 4, eksponent 4 nam kaže da ćemo imati 4 desetke, znači 10 puta 10 puta 10 i puta 10. I koliko će to biti? Pa vjerujem da znate, 10.000. I mogli bismo nastaviti tako 10 na petu, 10 na šestu i tako dalje. Ajmo odjednom preskočiti 10 na sedmu. Da li mi možete odmah reći koji je to broj? Bez da pišemo 10 puta 10 puta 10 i tako dalje. Ajmo malo proučiti ovo gore. Kad smo gledali 10 na četvrtu, ispalo nam je da je to 10.000. Uočite ovaj eksponent 4. Što nam on govori o ovom broju 10.000? Pa to je točno broj 0. Jel tako? Ova četvorka kaže tu su 4 nule. A zašto? Pa zato što je ta četvorka rekla da imamo 4 desetke, a u svakoj desetke imamo po jednu nulu, znači to su ukupno 4 nule. I tako su ove 4 nule tu i došle. Znači ova četvorka kaže koliko je desetki, pa je onda toliko i nula. Znači zato su tu 4 nule. U 10 na treću, koliko je nula u rezultatu? Pa 3 nule. Znači opet ovaj eksponent 3 kaže koliko nula ide u rezultat. Zašto? Jer je taj 3 rekao da imamo 3 desetke, a u svakoj desetki je po jedna nula i to su onda ukupno 3 nule. Znači u ovim brojevima na početku tog broja imamo jedinicu, a nakon toga onoliko nula koliko nam kaže eksponent.
Pa onda 10 na 7, kako ću njega zapisati? Rekli smo imamo jedinicu i onda onoliko nula koliko mi kaže eksponent, znači 7 nula. Probajte ih i lijepo grupirati kad pišete broj da se vidi koji je to onda broj, znači to je 10 milijuna. Dakle, ovaj broj 7 kaže koliko ima nula. Ima 7 nula. Pazite da se ne zabunite. Učenici se znaju zabuniti pa 10 na 7 zapisati tako da napišu prvo 10 pa onda 7 nula. Znači ne 10 pa 7 nula, nego jedinica pa onda 7 nula. Znači svaki od ovih brojeva gdje imamo potencije broja 10 dobivamo tako da napišemo jedinicu, ne desetku, nego jedinicu i onda toliko nula koliko piše u eksponentu. Pa 10 na 9, koji je to onda broj? Znači to je jedinica i onda 9 nula, a to je broj milijarda. I sada vidimo kako se ti brojevi koriste za zapis velikih brojeva. Evo prvi zadatak. Ovdje imamo potenciju broja 10, koja se množi s nekim decimalnim brojem. Znači, zadatak nam je zapiši bez potencije broja 10. Znači, u A zadatku 2,6 puta 10 na treću. Znači, zanima nas koji je to broj u onom običnom zapisu, bez potencije broja 10. Pa idemo prepisati 2,6, prepišem puta, a 10 na treću mi je koji broj? Sad smo rekli pišemo jedinicu i onoliko nula koliko je u eksponentu, znači 3 nule. Znači, to je broj 1000. I kako se sad 2,6 množi sa 1000? Pa bilo koji decimalni broj množimo s 1000, tako da decimalnu točku pomaknemo u desno za onoliko mjesta koliko je tu nula. Tu su tri nule, znači točku mičem za tri mjesta u desno. Jedno mjesto, drugo, treće. Točka će doći tu, znači 2600 i onda točka. Znači 2600 i točka na kraju broja se ne piše. To je znači 2600. Znači još jednom, 2,6 puta 10 na treću, dobili smo 2600. Da li smo mogli nekako bez ovog međuračuna? Da vidimo još jednom što se desilo u tom međuračunu. Išli smo ovaj broj 10 na treću zapisati bez potencije broja 10, znači kao 1000. I onda kad smo množili s 1000, točka se micala u desno za koliko mjesta? Za onoliko koliko je nula. A gdje nam je tu pisalo koliko je nula? Pa tu gore, broj 3 nam je rekao koliko je nula. Aha, znači ja onda ovdje direktno mogu ovaj zadatak riješiti tako da si tu pročitam gore. Broj 3 mi kaže da će biti 3 nule i onda se za toliko mjesta miče točka. Znači eksponent 3 mi kaže miči točku za 3 mjesta u desno. 1, 2, 3 i dobijem odmah tih 2600. Ajmo na taj način probati riješiti B zadatak. Znači 3,25 puta 10 na šestu. Eksponent 6 mi kaže da ću, kad ovaj broj zapišem bez potencije, imati 6 nula, a to znači da kod ovog množenja ću točku micati za 6 mjesta u desno. Pa kad se točka miče 6 mjesta u desno, to je jedno mjesto, drugo, koliko još sa tu mjesta treba da bude ukupno 6, još 4. Znači 4 nule će doći tu na prazne valiće, znači imam 3, 2, 5 i još 4 nule. I evo, to je onda 3 milijuna i 250.000. Time smo se riješili potencije broja 10. Idemo na C zadatak. 0,89 puta 10 na četvrtu. Eksponent 4 mi kaže da decimalnu točku mičem za 4 mjesta u desno. Znači 1, 2, 3, 4, dvije nule će se dopisati i onda imam 0,8, 9, 0, 0, pa tu je točka. Ove prve nule više neće ni biti, znači to je 8900. I zadnji primjer, 5,97 puta 10 na 24. Ovo je masa zemlje u kilogramima izražena. To je onaj primjer sa početka. Znači na početku nam je pisalo da je masa zemlje 5,97 puta 10 na 24. Pa da sad vidimo da li nam je jasan taj zapis, da li to znamo pretvoriti u običan broj bez potencije broja 10. Pa rekli smo da eksponent 24 nam kaže da točku mičem za 24 mjesta u desno. Tu imam dva decimalna mjesta i za koliko još mjesta se mora maknuti? Za još 22. Znači ukupno je 24 mjesta, onda tu su dva, imam još 22. Znači još 22 nule će se dopisati. Pa ću to u novi red napisati. Znači imam 5, pa 9, 7, 0. Rekli smo 22 nule, ovo je jedna, još 21. Znači 7 skupina po 3 nule.
Ovo je prva skupina od tri nule, druga, treća, četvrta, peta, šesta i sedma. Ne znam da li se ovo vidi sad na snimci. Uglavnom, shvatili ste onda koji je to broj. Znači, masa Zemlje je otprilike, to jest približno, ovoliko kilograma. U ovom zadatku smo kretali od potencija broja 10 na običan zapis. Ajmo sad u obrnutom smjeru. Iz običnog zapisa dobiti zapis s potencijom broja 10. Znači, drugi zadatak kaže: sljedeće brojeve zapiši pomoću potencije broja 10 tako da decimalnu točku staviš iza prve značajne znamenke, to jest iza prve znamenke koja nije nula. U A zadatku imamo, evo ovaj veliki, dugački broj, 327 bilijuna, 126 milijardi. Znači, njega moramo zapisati pomoću potencije broja 10. Što nam je pisalo u zadatku, gdje mora doći decimalna točka? Naime, ja točku mogu staviti na razna mjesta, pa će onda u potenciji broja 10 u eksponent doći različiti brojevi. E sad, u zadatku piše stavi točku iza prve znamenke koja nije nula. Evo, ova trojka nije nula, tu ću staviti točku. Znači, u rješenju stavljam točku iza 3. Znači, 3 cijela i prepisujem sad 2, 7, 1, 2, 6. Znači, 2, 7, 1, 2, 6. Nule dalje ne moram prepisivati jer u decimalnom broju kad imamo nule na kraju one ništa ne znače. I sad tu ide puta 10 i moram razmisliti na koju. Kako ću znati na koju? Pa gledam ovu točku, znači ta potencija broja 10 će mi reći za koliko mjesta moram točku micati u desno da dobijem ovaj gornji broj. Pa da vidimo za koliko mjesta moramo tu točku maknuti u desno, to ću gledati na ovom gornjem broju. Znači, točka mi je između 3 i 2, to je tu. Kad je točka tu, za koliko se ona mora maknuti da bi došla do kraja? Koliko je mjesta do kraja? Ovdje imam 2 mjesta, a onda imam 3, 3, 3, 3, 4 skupine po 3 je 12 i ova dva mjesta, to je 14 mjesta. I tu pišem na 14. Sad kad sam napisala rješenje, idemo to provjeriti još jednom. Gledam rješenje, znači 3,27126 puta 10 na 14. Koji je to broj? 14 mi kaže točku makni za 14 mjesta u desno. Kad ju krenem micat u desno, imam 1, 2, 3, 4, 5 mjesta. I za koliko još moram micat da bi bilo 14? Još 9, znači 9 nula će doći. Pa da vidimo je li tu gore iza 3, 2, 7, 1, 2, 6 imamo 9 nula? Imamo. To je onda to. Znači, time smo ovaj broj u standardnom obliku zapisan pretvorili u zapis u kojem imamo potenciju broja 10. Idemo na B zadatak. Ovdje imam 68 milijardi, 120 milijuna. Idemo to pretvoriti isto u zapis u kojem imamo potenciju broja 10. Rekli smo, točku stavljamo iza prve znamenke koja nije nula, znači 6 cijelih i prepisujem 812, znači prepišemo sve do nula. Zatim zapisujem puta 10 i pitam se na koju. Dakle, taj eksponent će mi reći za koliko mjesta se ova točka mora maknuti u desno da dobijem gornji broj. Pogledajmo to na gornjem broju. Točka je između 6 i 8, znači kao da je tu. Koliko ima mjesta do kraja broja? Jedno mjesto je ova osmica, a onda imam 3 mjesta, još 3 i još 3. To je 9 i ova osmica je znači 10. Dakle, ukupno je 10 mjesta do kraja broja, pa tu ide na 10. Ajmo sad to provjeriti. Gledam rješenje, 6,812 puta 10 na 10. Znači, eksponent 10 mi kaže da točku maknemo za 10 mjesta u desno. Kad ju maknem tu do kraja, to su 3 mjesta. I za koliko još mjesta ide da bi bilo 10? Za 7. Pa je li tu onda još 7 nula? Je. E, onda je rješenje dobro. Idemo riješiti još dva primjera, slična. C zadatak, imamo 5, 8, 0, 3 i onda puno nula. Opet točku stavljamo iza prve znamenke koja nije nula, znači 5,803. Nule ne moramo prepisivati, puta 10 na koju. Znači, razmišljam za koliko mjesta se točka mora maknuti u desno pa da dobijemo gornji broj. Znači, točka ako je tu, koliko fali do kraja broja? Tu su 3 mjesta i još jednom 3, znači to je 2 put po 3, 3 put 4, 5 puta po 3, to je 15 mjesta. Pa da vidimo. 5,803 puta 10 na 15, 15 mi kaže točku miči za 15 mjesta u desno. Ovo su 3 mjesta, preostaje još 12, znači 12 nula mora biti iza ovog broja. Da li tu je 12 nula? Pa je.
I idemo zadnji primjer, 602 milijuna, točka ide iza prve znamenke koja nije nula, znači 6,02 puta 10 na koju. Ako je točka tu, koliko mora ići u desno da dobijem gornji broj? Znači ako je točka tu, koliko fali do kraja? Tu su dva mjesta i još 6, to je ukupno 8. 6,02 puta 10 na osmu. Sami provjerite da li je to dobro. I idemo sad na zadatke za vježbu. Samo da prije toga naglasim da smo znači u ovoj lekciji proučavali potencije broja 10 s pozitivnim eksponentom i takve potencije su povoljne za zapisivanje jako velikih brojeva. One potencije broja 10 koje imaju negativni eksponent su pogodne za zapisivanje jako malih brojeva i to ćete vidjeti u sljedećoj lekciji. Znači zato nam se u ovoj lekciji stalno pojavljuju veliki brojevi, a u sljedećoj lekciji će biti jako mali, oni 0, pa 0, 0, 0 i tako dalje. Idemo sad na zadatke za vježbu da vidimo da li smo dobro shvatili. Dakle, predlažem da sad zaustavite video, da ove zadatke prepišete na papir i riješite, a onda ćete pokrenuti video i provjeriti svoje rješenja. Samo da u drugom zadatku kažem, ovdje kaže zapiši pomoću potencije broja 10, podrazumijeva se da i dalje trebate točku staviti iza prve znamenke koja nije nula. Samo to tu nisam zapisivala jer mi nestane cijeli taj tekst. Ajde, krenite na rješavanje i zaustavite video sad. I evo nam rješenja, nadam se da je sve bilo jasno i lijepi pozdrav svima.